Gradonačelnik grada Splita Ivica Puljak još prošle godine najavio je potpunu rekonstrukciju stadiona Poljud, te izgradnju potpuno novog stadiona na lokalitetu Brodarica, gdje se trenutno nalazi park mladeži, a stadion koristi Radnički nogometni klub Split. Rekonstrukcija Poljuda je prioritet, koštalo bi 30 do 40 milijuna eura, ali onda smo sjeli i ovako rekli: Hajduk je ambiciozan klub i mi smo grad koji želi takav klub i želimo mu pomoći realizirati ambicije. Zato nam treba moderan stadion, a Poljud to ne može biti ni nakon svih mogućih obnova jer je građen u neko drugo vrijeme, rekao je prošle godine gradonačelnik Splita Ivica Puljak. Tako bi se nogometaši Hajduka sa Poljuda trebali premjestiti na Brodaricu, a već se špekulira o tome kako bi novi stadion trebao izgledati. Zanimljiva priča stiže nam iz Slovačke, točnije iz Bratislave. Naime, delegacija iz Splita posjetila je nacionalni stadion Slovačke Tehelne Pole, a baš po uzoru na taj stadion Hajduk bi izgradio svoj novi dom. Nacionalni stadion Slovačke izabrane vrste može primiti do 22.000 gledatelja, dok bi novi stadion Hajduka bio nešto veći i primao bi do 30.000 navijača. Na ovoj prezentaciji stadiona možemo vidjeti i plava sjedišta za publiku, što kod Hajduka sigurno ne bi bio slučaj, već bi se vrlo vjerojatno postavila bijela sjedišta, baš kao i na Poljudu. Nacionalni nogometni stadion prvaka Slovana jedan je od najmodernijih u svojoj kategoriji, zato ga često posjećuju delegacije raznih klubova, pa su tako i Splićani potražili inspiraciju za gradnju svog novog stadiona po uzoru na Tehelne. Kao što smo već naveli, stadion Tehelne može primiti do 22.000 gledatelja. Ima 900 VIP mjesta, te 84 sjedala za osobe sa invaliditetom. Stadion je otvoren 2019. godine, a u njegovu izgradnju uloženo je oko 75 milijuna eura. Prvi redovi tribina nalaze se svega 7 metara od travnjaka, a bruto površina stadiona iznosi 66.000 metara kvadratnih. Nacionalni stadion Slovačke ujedno je i najmoderniji stadion u državi.